Goranovo proljeće je naš najdugovječniji, najznačajniji pjesnički festival posvećen liku i djelu pjesnika i partizanskog borca Ivana Goran Kovačića. Odvija se ove godine po 55. put. Na relaciji smo Zagreb, Lukovdol, Rijeka, Pazin. Jučer smo u Zagrebu otvorili program čitanjem svih 35 gostiju iz 13 zemalja sa tri kontinenta i naravno naših laureata, dobitnika Goranovog vijenca Tonka Marojevića i dobitnice Gorana za mlade pjesnike Marije Dijanović. Nagrade smo im svečano uručili danas u podne u Lukovdolu. Goranov vijenac je krovna nagrada za životno postignuće, opus, znači poseban oprednos našoj poeziji. Dok je Goran za male pjesnike poznat kao inkubator najmlađeg našeg pjesništva i dobar dio pjesnikinja i pjesnika koje danas poznajemo afirmirao se upravo preko te nagrade. Dokaz je tome što jako puno rukopisa svake godine stiže na naš natječaj i žiri imaju ponekad vrlo težak posao. Također, jako nam je važno sjećanje na lik i djelo Ivana Gorana Kovačića, no mi nismo samo, niti smo prije svega komemorativna manifestacija. Proljeće se trudi dovesti u Hrvatsku što veći broj što interesantnijih svjetskih, relevantnih, aktualnih pjesničkih glasova, unijeti na taj način novu, svježu krv u naše pjesničko polje, a istovremeno trudi se također preko platforme Versopolis poslati što više naših pjesnika u svijet. Čast mi je ponijeti nagradu Goranova imena. Drago mi je da je riječ upravo o kontinuitetu te jedne tradicije koja je i puntarska, i slobodarska, i kreativna, i zavičajna, također i univerzalna. Poezija na ovaj način dobija nešto pažnje. Meni je opet s druge strane, družim se sa kolegama iz drugih zemalja također, i to je tako jedno obogaćenje. Drago mi je naravno zato što je to priznanje kolega, ljudi koji se u poeziju, koji su u nju upleteni, i naprosto taj jedan oblik isto solidarnosti. Drago mi je što naravno iz Lukovdola smo došli u Rijeku, idemo u Pazin. Mislim da je i to neki oblik difuzije ili populariziranja ili življenja sa poezijom. Slikarstvo je u kodu neki miks, jer vidljivo s nepoznatim mjesi. Gledajući sliku nikad ne znaš gdje si, no puka prepoznatljivost je kiks. Slikar hudožnik mora preći stiks, gdje dovešće ga mimezi sa grijesi, a gdje se napast apsolutnog krijesi, pa remek djelo mora biti niks. Al kao feniks iz vatre pepela, on izvuč ugljen Bože i s njim crtu, povući prvu razdijeliti kadar, ko Bog nebo i zemlju kao vladar, građivaće tvari u svom vrtu i potom doći do zgusnutog djela. U sobi za vježbanje. Prst o prst, članak o članak. Staklo, šljiva i kost, isti su znak. Dijelovi tijela konja su udovi, čiji prijelom ne zarasta. Zubi kojima se broje godine. Repovi od kojih se načini gudalo. Kad sam ljuta, najdraže mi je pronaći stol. Iz ladice uzmem najmanji nož i polako mu rezbarim noge. Kamen je kremen i kruh, dijelovi kamena kuće su puževa kojima su godine pojele dane u spiralu. Neće me nikad uspjeti odvesti psihijatru, ja sam čarobni konj iz provincije i ne podliježem ljudskom kodeksu razumnog ponašanja.